Tatjana je ukrajinska liječnica koja sa svijetom dijeli svoje nevjerojatno iskustvo kliničke smrti. Naime, ova žena probudila se nakon 3 dana u mrtvačnici. A umrla je tokom operacije kada je duša napustila tijelo. Kako kaže, sve je vidjela, doktore, obitelj, a potom je pred nju došao anđel koji je odveo pred Božje prijestolje. Ona ne zna zašto je baš nju Bog izabrao. Pokazano je raj pakao, to je dan zadatak da svjedoči Božje ime, da prenosi svima njegovu dobrotu. Tatjana kaže, lagala sam, nisam bila pokorna, kažnjavala sam i tukla djecu. Učila sam ih da se boje Boga, ali ne i da ga ljube. Nisam bila aktivna u crkvi, znala sam biti prepredena. Puno je toga bila. On mi otvorio knjigu mog života i vidjela sam sve što sam radila, sve što sam govorila i mislila. Htjela je pogledati Bogu u lice, ali anđeo nije dozvolio, pa je samo pala na koljena. Tad joj se Bog obratio i upitao što je to što je ona za njega učinila. Tatjana je govorila da se molila, ali anđeli su otvorili jedan svitak i vidjeli je kako čita Bibliju, ali selektivno, samo ono što joj se sviđa i nije razmišljala o tome što tamo piše. Dok je čitala stihove, razmišljala je o poslu, o djeci, što skuhati. A njene molitve uvijek su bile ispunjenje time da nešto traži. Nikad nije zahvaljivala. Bog joj je otkrio da bi čula njegov glas samo da je čitala Sveto pismo. Povikala je: Gospodin, oprosti mi. A on mi joj je rekao da su je grijesi oprošteni zbog smrti Isusa na Golgoti. I tada je ugledala spred sebe Golgotu i ona je tamo bila. Vikala je u svjetini: razapni ga, razapni ga. Bog je otkrio da su i njezini grijesi tamo bili. Ona obećala da neće više griješiti. Otkrila je da duše na nebu ne vide pakao. On je za njih zatvoren, ali vide zemlju i svoje bližnje za koje mole na podnožu Božjeg prijestolja. Bog je pokazao nebo kako se otvara. Ugledala je zemlju i vidjela je svaku osobu na zemlji. A pokraj svakog čovjeka stajao je anđel. Ali osim anđela stajao je demon. Bilo je to nevjerojatno otkriće da pored svakoga stoji anđel i demon. I anđel i demon zapisivaju svaku riječ i misao. Vidjela je mnogo ružnih lica, nevjerojatno ružnih. I pitala je Boga otkud si ti ružni ljudi. Bog je odgovorio: prije si vidjela samo izvanjsku ljusku, a sad vidiš njihova srca. Vrati se i reci da se ovaj svijet bliži kraju. Ja stojim na vratima i čekam da se pokaju. Pokazao sam ti ono što većina ljudi nije vidjela. Zatim je anđeo poveo u obilazak kraja. Neka nam ovo bude poticaj da brinemo o ljepoti svoga srca. Veličina čovjeka uistinu je u dobroti i karakteru, a iza nas ostati će samo dobra ili loša djela. I to je ono što nas čini stvarno lijepima ili ružnima. Čitajmo Sveto pismo i molimo se Duhu Svetomu za nadahnuće i pomoć.